Kad sam zakoračio u dvorište rodne kuće Nikole Tesle, osjetio sam neobično strahopoštovanje. Nije to bio samo posjet muzeju. Bio je to susret s početkom jedne veličanstvene priče. Predamnom je stajala jednostavna drvena kuća, bez raskoši i pompe, a ipak je djelovala veće od mnogih svjetskih palača. Jer ovdje se nije rodio kralj ni vojskovođa, ovdje se rodio čovjek koji je svojim idejama osvijetlio svijet. Posjet rodnoj kući Nikole Tesle u Smiljanu nije običan turistički izlet, već posebno iskustvo koje spaja povijest, znanost i inspiraciju. To nije mjesto koje se samo razgledava, ono se doživljava. U mirnom ličkom krajoliku, okruženom zelenilom i tišinom, nalazi se dom čovjeka čije su ideje zauvijek promijenile svijet. Teslina rodna kuća pažljivo je obnovljena i uređena kako bi vjerno prikazala život obitelji Tesla. Posjetitelji mogu upoznati okolnosti njegova djetinjstva, obiteljsko okruženje i prve korake genija koji je kasnije oblikovao moderno doba. Multimedijalni centar na suvremen i zanimljiv način predstavlja Tesline izume, otkrića i vizionarske ideje kroz projekcije, modele i interaktivne sadržaje. Demonstracije Teslinih izuma pružaju priliku da se izbliza doživi fascinantan svijet elektriciteta. Dok prolazite prostorijama rodne kuće, lako je zamisliti mladog Nikolu kako promatra prirodu i razmišlja o tajnama energije koje će jednoga dana pokušati razotkriti. Zvukovi i svjetlosni efekti tijekom demonstracija Teslinih izuma dodatno pojačavaju dojam da ste zakoračili u svijet ideja koje su bile daleko ispred svog vremena. Ono što Smiljan čini posebnim jest sklad prirodnog okruženja i znanstvene baštine. Mir ličkog krajolika i priča o čovjeku koji je mijenjao budućnost stvaraju atmosferu koja nadahnjuje i ostavlja snažan dojam na svakog posjetitelja. U skromnoj kući pod ličkim nebom započeo je životni put Nikole Tesle, jednog od najvećih umova u povijesti čovječanstva. Danas taj prostor podsjeća da velike ideje često nastaju na najneočekivanijim mjestima. Posjet Smiljanu nije samo susret s prošlošću, već i prilika da se prisjetimo koliko daleko mogu dosegnuti ljudska znatiželja, mašta i upornost. Memorijalni centar i park nude ugodnu šetnju kroz uređeni prostor u kojem priroda i simbolični sadržaji prate priču o Teslinom životu i radu. Crkva Svetih Petra i Pavla, u kojoj je služio njegov otac Milutin Tesla, važan je dio obiteljske i kulturne baštine koja dodatno obogaćuje posjet. Boravak u Smiljanu pruža jedinstven osjećaj povezanosti s mjestom na kojem je započela jedna od najvećih priča u povijesti znanosti. Dok sam odlazio iz Smiljana, nosio sam sa sobom više od uspomena. Nosio sam osjećaj da je svaka velika priča nekada bila samo mala iskra nečije mašte. A upravo je u Smiljanu, pod ličkim nebom i među zvukovima prirode, rođena iskra koja je osvijetlila svijet.